konji se hranje sa džemom koji je dakle od gvožđa i prati gvozdano koplje koje, ako vidite ovdje, dakle povezano sa bronzanom žicom. Ovdje možete vidjeti lobanju psa, njegove prednje noge i ovdje preko njega idu pršljenovi i ovdje su njegove zadnje noge koje idu do ovdje. Na našim prostorima je zaista rijetko, mi nemamo takve potvrde. Imamo takvih sahrana, na primjer u Mađarskoj koje se datuju znatno ranije u mlađem gvozdenom dobu. Imamo neke slične sahrane na sjeveru Crnog mora. Sigurno je bila neka utjecajnija ličnost nekim, da li je bio plemić, da li je bio vojskovođa, da li je bio neko dakle, značaja, kome je opet ta smrt u porodici iziskivala veliku žrtvu. Samo reći da je još uvijek rano pričati da li je to stvarno jedan sarmat ili bilo koji varvarin koji je ovdje stigao i kako je stigao, ali u svakom slučaju u Dukki se u 4. vijeku ovdje nalazi jedna nekropola koja je organizovana. Vi ovdje platite da dobijete grobno mjesto, ne možete vi to evo ovdje ću da ga sahranim. Tako da ipak se radi o nečemu što je bilo poznato tada tim stanovnicima Duklje i Rimljanima. Tako da je ovo svojevrsni upad. Jest. I njima je vjerojatno bilo interesantno. Oni su imali taj običaj da ostatak sa lomače stave u urnu i zatim je, na primjer, poklope, što je, na primjer, slučaj kao ovdje, kameni poklopac na najčešće keramičku, ponekada i staklenu urnu. Znači, ispod toga je bila urna? Ovdje je vjerovatno još uvijek. Aha. Ovdje je vjerovatno još uvijek. Ovaj dio još uvijek nismo istražili. I mi sad radimo jedno malome, relativno malome prostoru, a parcela je još jedno 6 puta veća.